Glava 35. Riječ koja dođe Jeremiji od Gospoda u vrijeme Joakima, sina Jozijina, cara Judina, govoreći: Idi k domu sinova Rehabovih i govori s njima, te ih dovedi u dom Gospodnji u koju klijet i podaj im vina neka piju. Tada uzeh Jezoniju sina Jeremije, sina Habzanijina, i braću njegovu i sve sinove i sav dom sinova Rehabovih. I dovedoh ih u dom Gospodnji, u klijet sinova Hanana, sina Jegedelijina, čovjeka Božijega, koji je od klijeti Knezovske, nad kliječu Mazije, sina Selumova vratara. I metnuh pred sinove doma Rehabova krčage pune vina i čaše, pa im rekoh: pijte vino. A oni rekoše: nećemo piti vina, jer Jonadab, sin Rehabov, otac naš, zabranio nam je rekavši: ne pijte vina, ni vi, ni sinovi vaši dovijeka. I kuće ne gradite, ni sjemena sijite, ni vinograda sadite, niti ga držite, nego u šatorima živite svega vijeka svojega, da biste dugo živjeli na zemlji gdje ste došljaci. I posluša smo glas Jonadaba sina Rehabova, oca svojega, u svemu što nam zapovjedi, da ne pijemo vina svega vijeka svojega, ni mi, ni naše žene, ni sinovi naši, ni kćeri naše, ni da gradimo kuća, da u njima živimo, ni da imamo vinograda, ni njive, ni usjeva, nego živimo u šatorima i slušamo i činimo sve kako nam je zapovjedio Jonadab, otac naš. A kad dođe Nabuhodonozor, car Babilonski, u ovu zemlju, rekosmo: hajde da otidemo u Jeruzalem ispred vojske Haldejske i vojske Sirske. I tako ostadosmo u Jeruzalemu. Tada dođe riječ Gospodnja Jeremiji govoreći: ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov: idi i reci Judejcima i Jeruzalemljanima, zar nećete da primite nauke, da slušate riječi moje, govori Gospod. Izvršuju se riječi Jonadaba sina Rehabova, koji zabrani sinovima svojim da ne piju vina, i ne piju vina do danas, nego slušaju zapovijest oca svojega. A ja vam govorih zarana jednako, a vi mene poslušaste. I slah k vama sve sluge svoje, proroke zarana jednako govoreći: vratite se svaki sa svoga puta zloga i popravite djela svoja i ne idite za drugim bogovima služećim, pak ćete ostati u zemlji koju sam dao vama i ocima vašim, ali ne prignuste uha svojega niti me poslušaste. Da, sinovi Jonadaba, sina Rehabova, izvršuju zapovijest oca svojega što im je zapovjedio, a taj narod ne sluša mene. Zato ovako veli Gospod Bog nad vojskama, Bog Izraelov: evo ja ću pustiti na Judu i na sve stanovnike Jeruzalemske sve zlo što izrekoh za njih. Jer im govorih, a oni ne poslušaše, i zvah ih, a oni se ne odazvaše. A porodici Rehabovoj reče Jeremija: ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov: što slušaste zapovijest Jonadaba oca svojega i držite sve zapovijesti njegove i činite sve kako vam je zapovjedio, zato ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov: neće nestati Jonadabu, sinu Rehabovu, čovjeka koji bi stajao preda mnom do vijeka.